Božansko strahopoštovanje. John Bevere. Čudesan i zdrav strah gospodnji koji mijenja živote. 11. poglavlje. Strah i drhtanje. Božja čudesna prisutnost i rezultirajuća osuda Ananije i Safire donijela je veliki strah na crkvu. Opet moramo naglasiti da nije upotrebljena riječ grad, nego crkva, skup svetih. Kada proučimo značenje grčkih riječi za veliki strah, to još pojačava značenje, još pojačava poruku. Prva riječ, veliki, jest grčka riječ megas, čije značenje je visoko na ljestvici, vrlo visok stupanj, intenzivno, strašno. Riječ mega je potekla od te grčke riječi. Nema sumnje koju poruku to šalje. U suštini, moglo bi se prevesti kao mega strah. Imajte na umu da pisci Svetoga pisma ne pretjeruju. Druga riječ strah jest grčka riječ phobos, riječ koja se u Novome Zavjetu često koristi za sveti strah. Ona je definirana kao strah, jeza, štovanje, poštovanje, čast. Drugi izvor tu riječ definira kao duboko poštovanje i divljenje prema božanstvu, to jest strahopoštovanje. Opet dolazimo do riječi strahopoštovanje i jeza, što označava visoki stupanj straha. Pavao koristi te iste riječi u narednim stihovima. Stoga, ljubljeni moji, poslušni kako ste uvijek bili, ne samo kad sam ja prisutan, nego još više sada kada sam odsutan, sa strahom i drhtanjem nastojte da postignete svoje spasenje. Bog je, naime, onaj koji proizvodi u vama htjenje i djelovanje da mu se možete svidjeti. Ovo su stihovi 12 i 13 drugog poglavlja poslanice Filipljanima. Naše spasenje se ne postiže s ljubavlju i dobrotom, nego sa strahom i drhtanjem, što ćemo temeljitije proći kasnije. Opet, intenzitet onoga što se ovdje želi iskomunicirati podignut je stepenicu više novom riječju – drhtanje. To je grčka riječ tromos, definirana kao drhtanje iz straha, jeze ili duboko strahopoštovanje, uvažavanje, strahovanje. Ova upotreba nije izolirana pojava, jer apostol Pavao 4 puta u Novome Zavjetu zajedno koristi ove dvije riječi. Iako nismo u potpunosti prošli objašnjavanje svetog straha, već sada se možemo pitati kako ga i jedan učitelj Božje riječi može ograničiti na pobožno obožavanje. Samo u ovome poglavlju, sa nekoliko naglašenih stihova, suočili smo se sa snažnim riječima. Evo ih objedinjenih. Mega strah, strahopoštovanje, jeza, duboko poštovanje, drhtanje i strahovanje. Ove riječi ne opisuju samo neki manji aspekt našeg života u Kristu. Umjesto toga one određuju kako postižemo svoje spasenje, što je izraz koji opisuje da naši napori u suradnji i osnaženi Duhom Svetim do pune zrelosti dovodi one što nam Isus besplatno daje. Od sad nadalje ovako ćemo govoriti. Naše spasenje sazrijeva kroz strah i drhtanje. Sa ovim u mislima, pitamo se zašto sveti strah nije jedna od glavnih poučavanih tema u crkvama, kućnim grupama i biblijskim školama. Bi li to mogao biti uzrok tolikih neučinkovitih i mlakih kršćana i bi li to mogao biti razlog zašto nas Sveto pismo upozorava na veliki otpad od vjere u posljednje dane? Pavao piše da Antihrist ne može biti otkriven prije nego dođe otpad. Je li ovaj otpad potaknut zanemarivanjem svetoga straha? Nakon provedenih 40 godina u molitvi, proučavanju i službi u svakoj državi u Americi i 60 nacija, vjerujem da bi bilo tako. Idemo korak dalje. Jedno od osnovnih ili temeljnih učenja u crkvi je vječni sud. Pažljivo čujte ove riječi. Zato pustimo na stranu početni nauk o Kristu i težimo za onim što spada u zrele, ne postavljajući ponovo temelja. Vječnom sudu. Hebrejima 6, 1 i 2.
Činjenica je da će svatko od nas morati položiti račun zbog načina na koji smo živjeli. Ono što se odvija na ovome sudu trajat će zauvijek. To je vječno. Za vjernike to se odnosi na sudnicu Isusa Krista. Razmotrimo dvije naglašene riječi. Prvo, početna, odnosno osnovna. Što malo dijete uči u osnovnoj školi? Kako čitati, kako pisati, zbrajati, oduzimati i druge temeljne vještine. U suštini mi steknemo temelj potreban za daljnje obrazovanje. Možete li zamisliti nastavak obrazovanja u srednjoj školi ili fakultetu bez sposobnosti čitanja, pisanja, zbrajanja i oduzimanja? Nemoguće. Uočavam da mnogi vjernici nisu svjesni suda koji ih čeka ili možda znaju taj termin, ali ga nisu temeljitije proučili. To možemo usporediti s time da samo znamo da su osnovnoškolske vještine važne, a nikad ih ne savladamo. Važno pitanje je kako vjernici grade svoj život u Kristu bez ove osnovne istine. Pogledajmo drugu naglašenu riječ. Temelj. Možete li zamisliti kako se gradi zgrada bez temelja? Ako je vrijeme mirno, zgrada može biti visoka i ostati stajati. Ali kada naiđe jaka oluja, pada zgrada. Ovo može opisati i otpad od vjere. Barna Group je izvijestila da je više od 40 milijuna kršćana u Americi napustilo vjeru od 2000. do 2020. godine. Pola ih se sada izjašnjava nekršćanima, ateistima i agnosticima. Je li naš nedostatak temeljnog učenja pridonio toj poražavajućoj statistici? Nakratko pogledajmo što je sastavni dio našeg suda. Citiram 8. stih 5. poglavlja 2. poslanice Korinćanima. Ipak smo puni pouzdanja i više volimo otići iz ovoga tijela i vratiti se u domovinu ka Gospodu. Odmah znamo da Pavao ovo govori samo vjernicima. Kada su nevjernici izvan svoga tijela, oni nisu u Božjoj prisutnosti. 9. stih glasi: Zato mu se uporno nastojimo svidjeti, bilo da ostajemo u tijelu, bilo da odlazimo iz njega. Kada su naši sinovi bili u tinejdžerskim godinama, Lisa i ja smo tražili prilike da ih treniramo pobožnosti. Jedan važan aspekt njihova treniranja je bio da ih zaštitimo od razvijanja stava o pravu. Jedne večeri sam im rekao: Dečki, vi ništa ne možete učiniti da vas vaša majka i ja volimo manje ili više od onoga koliko vas već sada volimo. Naša bezuvjetna ljubav prema njima je zabilježena. Ali nekoliko trenutaka kasnije nastavio sam s ovom izjavom: Ali ste odgovorni za to koliko smo zadovoljni vama. To je bio trenutak kada su progledali. Ovo je istina. Mi ne možemo ništa učiniti da nas Bog više ili manje voli, ali smo odgovorni za to koliko je nama zadovoljan. Zato Pavao kaže da je njegov cilj da mu se svidi. A zašto? Jer nam se svima treba pojaviti pred sudom Kristovim da svaki primi što je zaslužio, nagradu ili kaznu, već prema tome što je za zemaljskoga života činio. Prožeti dakle strahom Gospodnjim, nastojimo uvjeravati ljude. Ovo su stihovi 10. i 11. 5. poglavlja 2. poslanice Korinćanima. Na ovome sudu nam se neće suditi za naše pokajane grehe. Oni su već izbrisani Kristovom krvlju. Kako je istok daleko od zapada, tako udaljuje od nas bezakonja naša, pevao je psalmista u 12. stihu 103. psalma. Gospod govori: Jer ću biti milostiv prijestupima njihovim, grijeha se njihovih više nikako neću sjećati. Hebrejima 8.12. Dakle, što će naše suđenje sadržavati? Bit će pregledano kako smo živjeli kao vjernici. Bit će pregledano i dobro i loše. Ono što je važno ovdje jest da Pavao povezuje strah Gospodnji sa sudom vjernicima. Kao što smo već spomenuli, grčka riječ za strah je phobos, ista ona koja opisuje reakciju crkve za osudu Ananije i Safire. To nas dovodi do važnog pitanja.
bi li slučaj ovoga para mogao biti kratki prikaz suda vjernicima? Ovu mogućnost ćemo istražiti u sljedećih nekoliko poglavlja.